Ja sam Neno Kozole, bavim se uzgojem rajčica. Da bi rajčice uspijevale, potrebno je puno posla I taj posao je jako napor. Veti uvjeti u plasteniku su vrlo teški. Vlaga je vrlo visoka, a temperature se znaju popesti do 45 stupnja. Što je dosta teško izdržati, pa koji puta čini čovjeka demotiviranog. No, međutim, nas ništa ne može zaustaviti, mi idemo dalje I proizvodit ćemo dobre rajčice za sve naše kupce. Radni uvjeti u našem poslu iziskuju ekstremno jake I dobre mobitele. Cat telefon može izdržati padove, udarce, vodu, šta god hoćete I to je ono što meni treba. Uz telefoniranje, telefon mi je potreban kako bih mogao pratiti uvjete mikroklime u našem plasteniku. Kako bi to mogao obavljati, potreban mi je snažan telefon sa jakom baterijom da me ne iznevjeri. Do sada koristio sam razne mobitele koji nisu mogli izdržati ove uvjete duže od par mjeseci. Od kad sam nabavio Cat telefon, više ne razmišljam o njemu kao telefonu I kao nečem što je problematično. Olakšao mi je puno jer se na njega mogu osloniti u svakoj situaciji I u svakom momentu.